Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Ponovno dojave o postavljenim bombama u Zagrebu, na sreću ponovno lažne. U mailu koji je zaprimila policija, osoba je tvrdila da se eksplozivne naprave nalaze u zgradi Jutarnjeg lista, na okretištu tramvaja u Dubravi, u poljoprivrednoj školi u Dubravi, u hotelu Residence u Dubravi i u policijskoj postaji Dubrava. U mailu koji je poslan medijima navodi se da svaka eksplozivna naprava sadrži eksploziv C4 i živčani bojni otrov sarin, te da imaju tajmer. Eksplozije su bile najavljene danas u popodnevnim satima. Dakle, sve dojave pokazalo se bile su lažne, a više je rekao resorni ministar Božinović. Radi se o nekih 15 mailova koji su upućene na različite adrese koje se tiču 5 objekata. Hrvatska policija odmah izašla na teren. Napravljeni su protueksplozijski pregledi na svim tim objektima i svi nalazi su negativni, dakle, kao što smo i pretpostavljali, ali mi nemamo taj luksus da pretpostavljamo i da na tome stanemo. Mi moramo, odnosno policija mora otkloniti bilo kakvu sumnju da se možda stvarno ne radi o stvarnoj dojavi. Ono što je utvrđeno, to je da su sve ove dojave bile lažne. Kao što vam je poznato iz nekih ranijih slučajeva, policija će to istraživati, nadamo se, jer obično su to prikriveni pošiljatelji koji koriste mogućnosti, nažalost, koje internet omogućava da se zametnu tragovi, ali na svim tim slučajevima mi radimo i sigurno da ćemo biti vrlo strogi prema svakome, kao što i jesmo, za koga utvrdimo, a znate da smo nedavno utvrdili i one lažne dojave koje su upućivale prijetnje najvišim državnim dužnosnicima i da smo to uspjeli riješiti. Naravno, kao što sam i tada kazao, u okviru međunarodne policijske suradnje, ali sa vrlo temeljitim i upornim radom kriminalističke policije u ravnateljstvu. No lažna nije bila pljačka pošte u Sesvetama. Za sada nepoznati muškarac uz prijetnju vatrenim oružjem opljačkao je poštu u Sesvetama, dakle nedaleko od lokacija lažnih dojava o postavljenim bombama. Za muškarcem se traga, a detalje pljačke kao i svota otuđenog novca bit će poznati i nakon očevida. Odustajanja nema. Štrajk u pravosuđu se nastavlja. Nakon što su odbili vladinu ponudu o povećanju plaća u 2 koraka, jučer je najavljeno kako se od ponedjeljka službenicima koji sudjeluju u štrajku neće isplaćivati plaće. No ni to ih nije pokolebalo. Poručuju da samo traže ono što im pripada. Među štrajkašima koji rade u pravosudnom sustavu su i brojni branitelji. Kako bi skrenuli pozornost na ljude, većinom žene koji se na ovaj način bore za svoje dostojanstvo i egzistenciju, predstavnici koordinacije hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata koji rade u pravosudnom sustavu, zapalili su svijeće i položili vijenac ispred spomenika domovini. Nakon toga krenuli su prema Ministarstvu pravosuđa i uprave, gdje su posebnu podršku dali zaposlenicama koje štrajkaju. Ako drugi ne shvate, nek mi sude. Neću život miran tih, moje mjesto je uz njih, hrabre ljude. A mi branitelji bi rekli... naše mjesto je uz njih, hrabre žene. Storić je istaknuo kako traže samo ono što im pripada. Zašto je premijer tako tvrd u pregovorima? Ne znamo, pitajte njega. Ali ne može ponavljati uvijek iste stvari. Dali smo im ovo, dali smo im ono. Dali smo vam 100 eura, a vi štrajkate. Dali smo vam 300 eura, vi štrajkate. Što vi hoćete, gospodo? Niste vi nama ništa dali, premijeru. Samo ste nam vratili ono što ste nam uzeli prije nekoliko godina. Niste ni to vratili. Tako je. Tako je. I dodatno prozvao premijera. Od 10 Božjih zapovjedi, 8 kaže ne reci lažna svjedočanstva. Što nas spašava? Istina. I recite istinu, premijeru. 7 smrtnih grijeha, prvi je oholost i bahatost. A što mi vidimo? To.
Od 14 dijela milosrđa prvi kaže gladne na hrani, a žedne na poji. Ni to se ne poštiva. Tu ću stati, pametno me dosta. Predsjednica sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika poručila je kako današnje okupljanje pokazuje da zaposlenici ne odustaju. Da ovi ljudi time nisu prestrašeni, da pače dodatno su poniženi kao i svih ovih godina, kao i svih ovih 6 tjedana štrajka. Dakle, ovo nije dobra poruka vlade. Dobra poruka bi po nama bila da mi možemo razgovarati za stolom kako premostiti ovo razdoblje do 1.1. odnosno do donošenja uredbi koje se vežu na zakon o plaćama za koje očekujemo da nas se također uključi. S obzirom na najavljeno smanjenje plaće od ponedjeljka, pitanje je od čega će oni koji štrajkaju živjeti. Pitanje je kako će ljudi živjeti i zašto dovodimo do toga da postavljamo takva pitanja kako će ljudi živjeti kada se pitanja kako ljudi žive od te plaće postavljaju protekle tri godine. Dakle, dovodimo u još veći problem te ljude koji onako od tih plaća ne mogu preživjeti mjesec, dovodimo u pitanje njihove obitelji, njihovu egzistenciju i uži ili širi krug ljudi s kojima oni žive ili borave. S druge strane, sindikat će naravno se pobrinuti da ne možemo isplatiti plaću svima, ovisno naravno i o broju ljudi u štrajku, ovisno o tome koliko će štrajk trajati, ali naravno mi smo solidarna organizacija koja funkcionira na principima solidarnosti. U ponedjeljak će se održati sastanak predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića s predsjednicima županijskih i visokih sudova, na kojem će biti riječi o radu sudova tijekom štrajka. Tomislav Tomašević je prije 2 godine na temi otpada dobio izbore u Zagrebu, a kako je krenulo za 2 godine zbog otpada bi ih mogao izgubiti. Dobili smo skupe plave zege vrećice koje kupuje sve manje ljudi. O famoznim boksevima više nitko ni ne govori. Otpad se i dalje gomila na Jakuševcu koji neće biti zatvoren u skorije vrijeme. Drobilica građevinskog otpada u Tišinskoj radi punom parom, iako su i nju obećavali ugasiti poput spomenutog odlagališta. Podzemni spremnici u centru rada nisu ni na vidiku, iako su prema prvim gradonačelnikovim obećanjima već svi trebali odavno biti postavljeni. I veliki finale, komplicira se i gradnja potrebne infrastrukture za gospodarenje otpadom, pa se čini da ni sam gradonačelnik nema pojma što će se graditi, gdje će se graditi i najvažnije tko će to financirati. O tome smo razgovarali s nekadašnjim ministrom zaštite okoliša, a sada skupštinskim zastupnikom Slavenom Dobrovićem. Na jučerašnjoj sjednici Skupštine ponovno se raspravljalo o onim famoznim podzemnim spremnicima u centru grada. Njih smo već trebali zapravo dobiti, no sve kasnije vidjeli smo prošle godine poništena ona cijela procedura, pa se krenulo u novu javnu nabavu i evo sad je opet odlučeno, dobro tome detaljno se nije o tome baš odlučivalo, opet je odlučeno da će jedna tvrtka koja je prošli put pobijedila na natječaju pa nije imala one certifikate, da će raditi te podzemne spremnike. Ta tvrtka je donirala onaj jedan set tih spremnika u Masarikovoj. Trebalo je biti više tih doniranih setova u sklopu pilot projekta, no nije bilo. Evo, opet će ta tvrtka to raditi, no cijela priča kasni. Evo, o čemu se tu radi, kako vi to komentirate? Pa ja bih rekao da je ta cijela priča prilično mutna. Osim što to uopće nije pravi dio onoga što bi mi očekivali da se u gospodarenju otpadom radi, jer gospodarenje otpadom je jedan veliki sustav kojemu se mora sustavno prići. A mi ovdje imamo šta? Imamo prilično suženo rješenje na jedan podskup tog sustava, to je odvojeno prikupljanje, koje je definirano odlukom kao podzemni spremnici, gdje su zatvorena vrata drugim rješenjima, koja su definitivno jeftinija, pogotovo u uvjetima kad možete očekivati razne instalacije neucrtane, dakle pod zemljom kad počne kopati. Uglavnom, gradonačelnik je odlukom to usmjerio u podzemne spremnike. Time je bitno suzio tržišnu utakmicu i kao što vidimo javlja se jedna ili eventualno dvije tvrtke. Ne? I tako je, druga uopće se ne bavi, ono, ne može se uopće na njezinim stranicama koja se javila naći da se bave podzemne spremnice. Vjerojatno je to organizirano. Ne? Vjerojatno je to organizirano, mi o tome ne znamo, ali ono što mi možemo zaključiti, mi koji poznamo taj sektor, da Zagreb neće dobiti ono što je potrebno. Dakle, ovi spremnici koji osim toga kasne debelo, a jeste čuli što o boksevima, o drugim dijelovima grada. Dakle, što je s boksevima? O tom pa se jako puno pričalo, evo gotovo da se ne ugrađuju. Cijeli sustav prikupljanja otpadom, jer ovdje samo o tome riječ, je i on je zapostavljen,
plave vrećice kao takve tek malo funkcioniraju i to u sustavima gdje su individualizirana kućanstva, a ovo gdje je zajedničko, gdje su te kante otvorene javnosti, tu ja bih se usudio reći uopće ne funkcioniraju. Ja sam vidio u svom kvartu, dakle, kad vodim djecu u vrtić ili idem u dućan, dakle, ti veći kontejner ili skup kontejnera za miješani komunalni otpad, gotovo da se ne mogu naći plave zege vrećice, ali ako jesu plave, neko je već spominjao da se po ovim dućanima, shopping centrima puno običnih vrećica za smeće, ali plavih prodaje. Dakle, ljudi kupuju plave, ne ZG, nego plave vrećice i onda fingiraju, ubacujući smeće kao da su te plave, a nisu plave. A gradonačelnik s druge strane spominje 80% Zagrepčana da redovito kupuje, dakle, redovito plave ZG vrećice. Ja mislim da je tih 80% gradonačelnik uhvatio neku lokaciju, dakle, gradsku, u najbolje vrijeme, jer da se razumijemo, ja ne vjerujem da su ljudi, da su građani zli, da ne žele poštivati neka pravila. Međutim, pred ljude danas se moraju postavljati pravila koje imaju smisla. Je li ima smisla skupljati otpad u plave vrećice koje kupujete ako vrijedi, ako postoji kaotično stanje u prikupljanju, ako to ne poštuje većina? Nema smisla. Osim toga, je li ima smisla nešto odvojeno prikupljati ako nema osnovne infrastrukture gdje bi to išlo? Dakle, nema smisla. Dakle, grad Zagreb, nevjerojatno je da 2 godine je prošlo, nije se pomaknuo s mjesta. I to od ljudi vođen, koji su inače bili stručnjaci za održivi razvoj. Na tome su izbore dobili, oni možemo reći. Dakle, zeleno ovo, zeleno ono, to su sve floskule u njihovim glavama i njihovim jezicima. Od toga nema ništa, to je žalosno. Međutim, žalosno što onda neki građani shvate da to je valjda nemoguće, da je to nepraktično, ali to nije istina. Danas postoje praktična rješenja. Neki gradovi odvojno prikupljaju biorazgradivi otpad i od toga rade ekološki kompost, proizvedu u roku od manje od 2 mjeseca i to plasiraju u bilo koju ekološku proizvodnju. Zagreb se hrva jednako kao što se hrvao sa tim odvojno prikupljenim biootpadom prvoga dana. Prema tome, pomak u ovoj gradskoj upravi nakon 2 godine, nula. Nula, dakle, plave rečice nisu pomak. Spominjalo se i zatvaranje Kuševca, znači u biti to je bilo obećanje u kampanji platforme Možemo i gradonačelnika Tomaševića da će zatvoriti Jakuševac u mandatu. Sada je sam priznao da nema šanse da se to dogodi. Pa to ja sad mislim da je to bila jednako tako floskula, dakle, varka, manipulacija, oni na to ozbiljno nisu mislili. Dakle, Jakuševac se može zatvoriti u roku od 1 mandata ako se sustavno radi. Oni od prvog dana nisu pokazali sustavnost, a nema ga niti danas na pola mandata. Pri tome na ovaj način ni govora. Dakle, gospodarenje otpadom u gradu Zagrebu ostaje na istoj razini, skupi u kante i baci na odlagalište. Dakle, to je primitivan način postupanja s otpadom kojim je, nažalost, Zagreb itekako privržen. Ono što se može i treba napraviti s otpadom, to je reciklaža, bilo kompostiranje, bilo ove suhe reciklabilne tvari, to se nije pomaknulo s one pozicije koja je bila 2021. Nažalost. Da se vratimo samo na ove podzemne spremnike, dakle, utvrdili smo i išlo se samo na to rješenje. Recimo, Renato Petek je predlagao te neke podzemne spremnike po uzoru na Sisak, gdje zapravo jedan kamion dođe i to cijelu tu konstrukciju, zapravo taj kontejner podigne. Vidjeli smo snimke, u biti pokazivaju snimke, digne jedan kamion dođe, digne to, ubaci u kamion i to je to. Dakle, ne moraju ni više radnika biti, ni ovo što smo vidjeli, pak snimke iz Masarikove gdje je 5-6 radnika, 2 kamiona da bi ispraznilo jedan spremnik. Da, ono je tragikomično bilo za vidjeti. Naravno, vjerujem da se oni mogu izvještiti, ali još uvijek je to jako puno vozila, jako puno ljudi koji su u to uključeni. Dakle, ali za šta? Za koji rezultat? On je jučer spominjao, govorim o gradonačelniku, da su oni to vidjeli u Ljubljani. Oni su vidjeli u Ljubljani nešto što sad hoće kopirati. I ja sam mu jučer lijepo rekao da nije to ono što je zagarantiralo ljubljanski uspjeh u gospodarenju otpadom, ako o tome možemo govoriti, jer se od toga može puno bolje, nego nešto drugo, cjeloviti pristup. Dakle, centri za ponovnu uporabu koji već dugo tamo postoje i to da oni ne robuju time kome će predati biorazgradivi otpad ili kamo sa reciklabilnim tvarima. Dakle, za to se mora naći mjesto kamo s tim.
Ako nemate tu infrastrukturu, onda čime se vi bavite? Dakle, vi naprosto vrtite se u krug, lovite vlastiti rep, ja ne znam šta, ali na račun građana. Jer zastoj u razvoju sustava košta. Danas se plaća poticajna naknada sve više, dakle 200 kuna po toni, međutim sutra već možemo govoriti o velikoj cijeni ugljika u sjeni, zato što loše postupanje sa svim biorazgradivim u smislu njegovo odlaganje umjesto nešto drugo generira velike emisije CO2, dakle preko metana, što u svakom slučaju treba izbjeći. Mi to ne radimo. E, sad to pitanje je to infrastruktura, dakle prije je bilo taj plan da se gradi kompostana u Novskoj, da se sortirnica gradi na Žitnjaku, centar za gospodarenje pak u Resniku, onda je gradonačelnik Tomašević sad, evo prije jedno mjesec dana, prelomio da će se sve graditi u Resniku, jer navodno Europska unija ne želi financirati više manjih stvari, nego želi da je to sve na okupu. No neko izgleda gradonačelnik baš i ne zna što će se graditi, gdje će se graditi, s kojim novcem će se graditi. Evo, što vi o tome znate ili kako to komentirate? Pa ja znam to da on nema niti znanja, niti odlučnosti, nema ni hrabrosti da bilo što napravi. Ja znam i to da je postojala građevinska dozvola za sortirnicu kapaciteta 9 tona po satu, koja se mogla izgraditi u manje 6 mjeseci, jer radi se isključivo o opremi i smještenoj u području SOC-a, takozvanog servisno-operativnog centra, dakle na izvrsnoj lokaciji, blizu dakle, svih tih posuda u kojoj se odvojeno prikupljeni otpad skuplja, dakle govorimo o plastici i papiru. Sa tim kapacitetom je on mogao u kratko vrijeme, dakle kako ga sagraditi? Pa sam ga sagradi putem javnog natječaja i onda čeka, vreba prvu priliku da to financira iz europskih projekata, zato što novaca za to ima. Dakle, sam sagradi, to je otprilike najmanje 3 puta jeftinije od onoga što je klijentelistički sustav, dakle, to su projektanti, ovi dobavljači koji grade centre po Hrvatskoj, planira za Resnik, koji je procijenjen na 300-400 milijuna kuna, tada bio danas ko zna koliko, dakle, nekakva automatizirana sortirnica koja se može dobaviti valjda samo iz zapadne Europe, nego bi to bila sortirnica koja u kratko vrijeme se ugradi, instalira i počinje od odvojeno prikupljene plastike umjesto troška koji je danas preko 230-40 eura po toni stvarati neki prihod. Ne? Papir i više. Ne? Prema tome, on to nije imao hrabrosti napraviti iz ne znam kojih razloga. Imao je cijenu nešto, da je to bila presvubo, predimenzionirano. On je stalno bio zarobljen idejom nastavka ovih velikih projekata koje je pripremao bivši pokojni gradonačelnik Bandić, koji su bili zacrtani u financiranju EU projekata, koji su dobivali, to jest mijenjali se značajno, jer već 2-3 godine postoji jasan signal iz EU da nema financiranja opreme koja obrađuje miješani komunalni otpad, nego odvojeno prikupljeni. Zato su se oni za čas orijentirali na takozvanu automatsku sortirnicu, ekstremno skupu. Sve to je on mogao znati, ja sam mislio da on to zna, čak sam mu dobronamjerno išao ukazati i pomoći, jer je to u interesu grada. Nažalost, to bi bilo u interesu njegove političke opcije, ali on ima daleko više bojazni, on nema sigurnosti i on se uzda u to da će ministar tada Ćorić, pa onda Filipović, da će oni njemu pomoći, da eto, oni su suradljivi ovako i onako, ali od toga ništa. Hvala vam puno. Hvala vama. Spomenik domovini na trgu Stjepana Radića, jedna od posljednjih zaživjelih ideja pokojnog gradonačelnika Bandića, koštao je oko 4,5 milijuna eura, dok je njegovo održavanje do sada koštalo oko 175 tisuća eura. No to očito nije bilo dovoljno, pa taj spomenik u dosta lošem stanju. Tako da je nova gradska vlast tražila i našla tvrtku koja bi ga trebala vratiti u prvobitno stanje. I u nastavku vijesti ostanite s nama. Vodimo vas u Veliku Goricu i Vrbovec.
Širi Vrbovečki kraj jučer je pogodilo snažno nevrijeme koje je uzrokovalo štete na poljoprivrednim usjevima, kućama, automobilima i gospodarskim objektima. Zbog toga će se žurno uputiti zahtjev za proglašenjem elementarne nepogode. Nakon što se o tome donese odluka, grad Vrbovec će pružiti financijsku pomoć svim građanima kojima je nevrijeme nanijelo štetu. Tijekom protekla dva dana velikogorička policija provela je preventivno-represivnu akciju u kojoj su posebno nadzirali vozače motocikala, mopeda i bicikala. Ukupno je utvrđeno 17 prometnih prekršaja. 12 ih je bilo povezano s akcijom. Jedan vozač vozio je moped bez vozačke dozvole. Osmero biciklista nepropisno se kretalo. Dvoje vozača motocikala i mopeda nije nosilo zaštitnu kacigu, dok je jedan vozač upravljao neregistriranim mopedom. Osim toga, zabilježeno je još 5 drugih prekršaja iz područja prometa. U hladu je spas. Znaju to dobro Zagrepčani i turisti koji spas često potraže na Zrinjevcu, maloj zelenoj oazi u srcu Zagreba. Tamo je bio i naš snimatelj Tomislav Čuvaljak. Mate Pavić je s ukrajinskom tenisačicom Ljudmilom Kičanok osvojio Wimbledon u konkurenciji mješovitih parova. Sa 6-4, 6-7 i 6-3 bili su bolji od belgijsko-kineske kombinacije Jihan Wilhen i to nakon nešto više od 2 sata igre. Splitskom tenisaču ovo je ukupno 6. Grand Slam naslov, 3. u mješovitim parovima, dok je 3 osvojio u konkurenciji muških parova. Dodajmo i da je Pavić potvrdio da njegov partner u muškim parovima više neće biti Nikola Mektić. Kazao je kako im ova sezona nije najbolje počela, te da će se probati osvježiti kroz pronalazak drugih partnera. I još nam je preostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će prevladavati sunčano vrijeme, povremeno uz umjerenu na oblaku. Vjetar uglavnom slab, najviša temperatura zraka oko 30 celzijevih stupnjeva, naravno nešto niža u večernjim satima te tijekom noći. U unutrašnjosti Hrvatske će u stabilizaciju vremena većina ljudi osjetiti poboljšanje općeg stanja. Poboljšat će im se raspoloženje, a moć koncentracije i radnog učinka će biti bolja nego prethodnih dana. Pogledajmo još i kakav će nam biti prvi dan vikenda. U Zagrebu će prevladavati sunčano i vruće vrijeme uz većinom slab vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 17 do 20, a najviša dnevna oko visoka 34 celzijeva stupnja. I u ostalim krajevima Hrvatske sunčano i vruće. Vjetar na kopnu slab, na Jadranu do umjeren južni, na istoku jugoistočni. Duž obale će puhati umjeren sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 19, na Jadranu od 20 do 25, najviša dnevna između 31 i 35 celzijevih stupnjeva. U gorju lokalno malo, ipak niža. Biometeorološke prilike će pod utjecajem anticiklone biti povoljne u unutrašnjosti Hrvatske, a razmjerno povoljne zbog vrućine uz Jadran. Savjetujemo prilagoditi veće fizičke aktivnosti dijelovima dana s manjim toplinskim opterećenjem za organizam. UV indeks će u cijeloj zemlji biti vrlo visok, pa se sunca treba paziti i po mogućnosti kloniti tijekom cijeloga dana.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim našim središnjim vijestima. Njihovo večernje izdanje možete pogledati u 21 sat i 5 minuta. Zato i dalje ostanite uz Zeran televiziju, a mi vam želimo ugodan ostatak dana i naravno jednako ugodan vikend koji samo što nije počeo. Doviđenja.